بسم الله الرحمن الرحيم. Braći i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Evo, hvala svevišnjem gospodaru svjetova koji nas časti brojnim blagodatima, sve nimet nad nimetom, bereket nad bereketom, nurun ala nur, svjetlo na svjetlo. Ramazan, pa post, pa iftar, pa festival islama, pa evo nas u trećini mubarek Ramazana, kada vjernici, muslimani, postači se konačno smiruju približavajući se Bajramu, gdje će, ako Bog da, biti potpuno čisti od grijeha, primljenoga posta, kabul ibadeta, ojačanoga karaktera, oplemenjene duše i čvrste ličnosti da nastave da budu ljudi, da budu muslimani, da budu humani i da čine dobro na ovome svijetu. Evo nas, poslije svih obilazaka diljem Sandžaka, od Priboja, Prijepolja, Nove Varoši, Sjenice, Ribarića, Delimeđa, Tutina, Plava i Gusinja, Petnice, Podgorice, izvan Sandžaka, večeras ovdje u Novome Pazaru, sutra smo, ako Bog da, u Srebrenici, a za dva dana u Sarajevu, čime se, inšala, završava festival islama ove godine. Ovim intenzitetom brojka onih koji su iftarili na festivalu bit će između 14 i 15 hiljada postača. Veliki posao, veliki emanet, velika aktivnost, ali evo, pri kraju ove manifestacije već mogu posvjedočiti da je Sandžak parče zemlje na kome najsvježije pulsira srce islama. I zato sam ponosan. Ponosan sam prije svega na omladinu, mlade ljude koji su bili glavni nosioci ove manifestacije. Vi ste vidjeli, nakon što je ovoliki broj ljudi sjeo za sofru, oni omladinci što nose hranu, i oni su postili. I njima je bilo lakše da su sjeli sa nama zajedno još prije iftara, da uživaju slušajući Kur'an i Kerim, Ilahije, Kaside i ostale dijelove programa. Ali vjerujte, ti mladići su danas ovdje od podne namaza. Dva puta sam dolazio i obilazio, oni su suhi usana posteći redali ove stolove i stolice da bi nama ovdje bilo fino i udobno. Ali isto tako, svih ovih susreta od početka Ramazana. Zato ja im lično pomalo zavidim na njihovom sevapu. Sevap svih je veliki koji su večeras učestvovali.
i koji su pokrovitelji i koji su organizatori i koji su dostavili nešto od hrane, spremili u svojim kućama sa svom toplinom svojih postačkih duša. Na sve njih je veliki bereket i svi imaju veliki sevap. Ali oni koji su služili ove postače, oni će dobiti najveći sevap. I oni zaista to i zaslužuju i zato želim da ih posebno istaknem i da posebno naglasim značaj te naše omladine, tih naših mladih ljudi koji su drugačiji od starijih generacija. Ranije je bilo da se uvijek kaže kako nam ova omladina ne valja, nego se nešto iskvarilo, kako su ovi stariji bili bolji. Ali vidite, Allah Dželešanuhu nekada daje milost kako ne bi stvar išla stalno u negativnome smjeru, pa nam da da nam djeca budu bolja od roditelja. Mi sada živimo u vremenu gdje je mnogo djece bolje od roditelja. No je sreća u tome što roditelju nije žao da mu dijete bude bolje od njega. Pa tu nema ožalošćini. Mi smo sada u tom vremenu i ja želim zahvaliti Allahu Dželešanuhu zbog toga. A vi ćete, ako Bog da, u sebi i dok ste ovdje i kad odete, proučiti dovu za sve naše aktiviste, za sve one koji su bili u hizmetu Festivalu Islama, koji su u hizmetu Iftaru, ali posebno koji su stalno u hizmetu Islamu. Jer zaista oni koji su u hizmetu i na usluzi Islamu, oni su najpočašćeniji. Oni će biti pored poslanika alejhimu salatu ve selam na sudnjem danu i u džennetu. I zaista oni zaslužuju svako poštovanje. Svima neka Allah u kabuli, a posebno našoj omladini, i neka je posebno njima mubarek sve što čine i neka im Allah da nagradu i ovoga i budućega svijeta. Evo nas. Evo nas večeras ovdje na trgu slavnoga Gazi Isabega, čovjeka koji je udario temelje ovome gradu, čovjeka koji je uvakufio svoju imovinu, čije dobro traje do dana današnjeg. I upravo sve ovo što činimo, od podizanja vakufa, od organizovanja dječjih vrtića Reuda i Vildan, od održavanja džamija, od osnivanja škola poput škole Kur'ana, medresa, islamskog fakulteta, internacionalnog univerziteta, naših časopisa, organizacija za omladinu i žene, naše izdavačke kuće i svih drugih segmenata našega sistema. Sve to činimo kako bi nastavili svijetlu tradiciju naših gazija i kako ne bi obrukali naše pradjedove koji su uspostavili vakufe, formirali ovaj grad na vakufima, i ovaj grad će trajati sve dotle dok budu trajali njegovi vakufi, jer ovo je vakufski grad. A mi smo vakufska zajednica i vakufski narod. Dok god bude trajao vakuf, trajat ćemo i mi. I biološki, i identitetski. To nemoj nikada da zaboravimo. Razni narodi su formirali svoje kulture na raznim osnovama. Mi smo formirali svoju kulturu na vakufu i općem dobročinstvu. Zato je temelj našega identiteta vjera u jednoga Boga,
vjera u Allaha Đelešanuhu, bez primjesa širka, bez toga da ikoga smatramo njemu ravnim, njemu sličnim, i bez toga da se ikome pokoravamo osim svevišnjem stvoritelju. To je naša tradicija. Čak nam je to tradicija i prije islama. Vi znate da mi Bošnjaci vučemo tradiciju još od Ilira preko Bogumila pa do dana današnjega. I Bogumili su bili crkva, odnosno hrišćanska zajednica koja nije htjela kleknuti ni Vatikanu, ni Carigradu, ni zapadnoj katoličkoj crkvi, ni istočnoj pravoslavnoj crkvi. I zato su još od tada stradali. Bili su na udaru i jedne i druge crkve, prije nego je islam došao na Balkan. Oni su bili kršćani, ali su vjerovali u izvesno u kršćanstvo koje ima srodno sa izvornim kršćanstvom i jako je blisko sa islamom. Nisu htjeli kleknuti ni Vatikanu, ni Carigradu. Stradali su za to, borili su se. A kada je došao sultan Mehmed Fatih, bez jedne kapi krvi, oni su primili islam. Jer su u islamu našli srodnost vjere u jednog jedinog Boga i prihvatili su islam i održali ga do dana današnjeg. Prema tome, naša tradicija je vjera u jednog Boga i naša tradicija je vakuf i dobročinstvo. Nažalost, Bošnjaci su ponekad razumjeli dobročinstvo kao naivnost, pa su u mnogo historijskih trenutaka dopustili da budu toliko dobri ili više nego dobri, pa su stradali, pa su bili žrtva genocida. To je crvena crta koja nije dopustiva. Nije u redu da se bude toliko dobar da bi se stradalo. Da, mi smo dobri, da, Bošnjaci nemaju ništa, niti sa jednom totalitarnom ideologijom. I želim ovdje da podvučem i istaknem da su Bošnjaci jedini narod u Europi koji nikada nije imao fašističku niti bilo koju srodnu ideologiju. Jedini narod koji nikada nije imao fašistički pokret. Ni u doba pojave fašističkog pokreta, niti danas u bilo kom obliku neofašizma ili neonacizma. I svaki pokušaj da se to Bošnjacima spočitava je izmišljotina i nije osnovano. Želim da istaknem da je Acif Efendija naš heroj. Acif Efendija je organizovao odbranu ovoga grada od četnika. Da nije bilo te odbrane, broj Bošnjaka bi danas bio kao u Priboju, Novoj Varoši i Pljevljima. To dobro mu nikada nećemo zaboraviti. I nećemo prihvatiti ni od koga da čine ono što su činili decenijama. Uvijek je postojao pokušaj da ekstremistički pokreti u srpskom narodu ili hrvatskom narodu, kao što su bili četnici i ustaše, da se nađe neko u bošnjačkom narodu pa da se eto i mi stavimo na ta svage. Mi to u našoj tradiciji nemamo. A ono što se dešavalo ovdje u Sandžaku i Novome Pazaru, i ako postoje neki elementi
kolaboracije sa njemačkim okupatorom, svi znaju, i prijatelji i neprijatelji, da nije bilo niti jednog elementa ideološke kolaboracije, već da se radilo o najnužnijem preživljavanju. Gdje su se naši prvaci na čelu sa Aćif Efendijom i drugima ovdje u Sandžaku borili svim mogućim sredstvima da ovaj narod sačuvaju. I u tome su uspjeli, i neka im je halal, i neka im je mubarek, i vječno ćemo im zato biti zahvalni. A oni koji se odriču Aćif Efendije, oni sa nama nemaju ništa. Oni su se odrekli i naše vjere, oni su se odrekli i naše kulture, i naše nacije, i naše tradicije. Ja o njima ovoj mubarek večeri ne želim da govorim ništa. Kažem, nalazimo se na svega nekoliko dana do Bajrama, a samo na jednu noć do 27. noći, to jeste inšala Lejletun Kadra, a to je sutra večer ako Bog da. Želim da vas obavijestim da će sutra večer ovdje na ovome trgu posle ponoći biti organizovan noćni namaz, pa bujrum svi, i veliko i malo, i žensko i muško, kako Lejletul Kadr zaslužuje i kako mu dolikuje, da na ovome Mubarek trgu dočekamo ovu noć u punom ibadetu, kako bi postigli onu završnicu duhovnosti zbog koje smo i ušli u ovaj Mubarek Ramazan. U kadarskoj noći, braćo i sestre, je počeo objavljivanje Kur'ana Kerima, i zato je to najvrijednija noć, noć vrijednija od 1000 mjeseci. Tada je Allah Dželešanuhu počeo objavljivati Kur'an kao sistem poruka, pouka, naredbi i vrijednosti kojim se spašava čovjek, kojim se spašava porodica i kojim se spašava čovječanstvo. Braćo i sestre, osnovna poruka Ramazana jeste jačanje morala, jačanje svijesti, jačanje ljudskosti i karaktera. Mi muslimani, općenito na Balkanu, mi Bošnjaci, posebno, temeljimo naš identitet na vjeri i naš opstanak na vjeri. Zato mi ne smijemo dopustiti sebi udaljavanje od vjere. Udaljujući se od vjere, približavamo se propasti, ne samo na budućem svijetu, vjerujte, već i na ovome svijetu. Zato, braćo i sestre, iako se ponosimo time da mi u Sandžaku najbolje baštinimo islam, da je Ramazan najprisutniji ibadet ovdje u Novome Pazaru, ali imamo pojava koje možemo vidjeti, pogotovo kod nekih kćerki, sestara i majki, koje nisu razumjele da je njihovo tijelo dar Božji, koga su dobile od Stvoritelja, i da su ljepote njihovog tijela nešto što ne zaslužuje čaršija da gleda, nešto što nije za izloge, i da samo ona žena, ona majka i ona kćerka koja je intelektualno, mentalno i moralno nedorasla, ima potrebu da sa sebe skine odjeću i da je pokaže prolaznicima. To kulturni ljudi ne rade. I vjerujte, ne samo muslimani. Sretao sam jako mnogo nemuslimanskih širom svijeta koje se pristojno oblače
Mislim da je jedan broj naših kćerki izgubio orijentaciju, zahvaljujući pogrešnom odgoju njihovih roditelja. Očevi i majke, ovo je poruka posebno za vas. Vaša djeca, a posebno vaše kćerke, su vama sredstvo ili za džennet ili za džehennem. Onaj ko odgoji u islamu tri kćerke, u jednoj predaji, u drugoj dvije kćerke, ući će u džennet, Allah dželešanuhu mu garantuje. Ali onaj ko ima kćerke, a pusti ih krivim putem da budu sredstvo zadovoljavanja javnosti, publike, rulje, on je utabao sebi stazu ka džehennemu, ali će imati džehennem i na ovome svijetu. Imaće toliko problema i nesreće da to nikada neće moći ispraviti. Zato roditelji, očevi i majke, čuvajte vaše kćerke. Zašto podvlačim posebno kćerke? Zato što su one buduće majke. Ako razorite to biće od 15. godine, pa makar se i vratilo na pravi put, nakon toga teško će biti majka. A majke su naša budućnost, jer majke rađaju. One donose djecu na ovaj svijet. I ako uništimo majke, nestali smo. Zato nam treba djece, a nema djece bez majki. Zato čuvajte žensku djecu, jer su oni samo tako sačuvani naša budućnost. Ovo vam šaljem kao emanet, kao preskupi emanet. Nemojte to zaboraviti. Jer to, ukoliko pogriješimo, to se 50 godina ne može da ispravi. Jer jedna generacija koja zaluta, ona okreće točak historije u pogrešan smjer. Zato, braćo i sestre, čuvajte vaše kćerke. Kćerke su kao dragulji, kao dijamanti, kao drago kamenje. Da li ste nekoga vidjeli da drži drago kamenje na trotoaru i po diskoteci? Naravno da ne. Dragulji se drže u sefovima, u dževahir kutijama. Čuvaju se tamo gdje ne može zlonamjerna ruka da ih dotakne. Nažalost, mi živimo u vremenu gdje moramo imati sopstveni sistem opstanka, gdje se moramo okupiti oko vjere, oko nacionalne kulture i tradicije, zato što zvanični sistem države i na lokalnom i na državnom nivou ne vrši svoju ulogu. Nažalost, živimo u gradu gdje se domovi omladine i kulture pretvaraju u diskoteke, gdje se diluje droga i gdje se truje omladina. To se radi zvanično. I zato se mi moramo od toga odbraniti. Jedini način je Kur'an, jedini način je vjera Islam, jedini način je Ramazan. Ali Islam koji će stanovati u našim srcima, našim glavama, koji će sijati našim životima, koji će obasjavati naše kuće i naše porodice. To je osnovna vrijednost i to je osnovna poruka i ovoga Ramazana i ovoga iftara. Molim svevišnjeg gospodara da ovaj skup obaspe bereketom, zdravljem, rahmetom, da nam pomogne da našu djecu podignemo onako kako će on sa njima biti zadovoljan. Da nam da snage da naše biće, naše živote, naše porodice, naše džemate, naše zajednice organizujemo onako kako će on biti sa nama zadovoljen. Molim njega svevišnjega da nam podari uputu i da nam ukaže na put istine, a da nas sačuva neistine, zla, tiranije. Molim njega svevišnjeg da nam da snage da se izborimo za našu slobodu, za naša prava, za naša ljudska prava, pojedinačna prava i naša kolektivna prava. Mi to možemo, mi to hoćemo
inšala, bez obzira što postoje prepreke na ovome putu, jer sve što vrijedi je teško, a sve što predstavlja pravu vrijednost, ne dolazi se do njega lahko. To smo se uvjerili i za ove dvije decenije, nastavit ćemo i dalje, ali vjerujemo čvrsto u ono što nam Allah Dželešanu kaže. Vala tehinu, vala tahzenu, entumu la'alaune in kuntum mu'minin. I ne brinite i ne žalostite se, vi ćete biti gornji, vi ćete biti pobjednici ukoliko budete pravi vjernici. Zahvala se Stvoritelju što nas je počastio ovim bratskim osjećajem ovdje večeras na ovome trgu. Kao što znate, ovo nije humanitarni iftar u kome se hrani sirotinja. Ovo je bratski iftar u kome su svi ljudi jednako, i gosti i domaćini. U sve svoje razlike, ali u nečemu jedinstveni. Jedinstveni u cilju se bore za slobodu, za dostojanstvo, za mir, za sreću na ovome i na budućem svijetu. Jako sam zadovoljan i zahvalan što među nama danas ovdje imamo naše musafire iz Turske, našega prijatelja Orhana koji je došao sa te daljine da nam uljepša ovo veče predivnim glasom svojih kasida, ilahija, Kur'ana i sevdalinki. Također i zahvaljujem se iranskoj delegaciji koja je ovdje na čelu sa atašeom za kulturu iz Beograda, Islamskog kulturnog centra Irana iz Beograda. A moram kazati da mi je posebno zadovoljstvo i kuriozitet ovoga skupa naš prijatelj, naš veliki prijatelj, gospodin Ragmi Mustafa, predsjednik opštine Preševo, koji je također čak sa tog kraja došao ovdje. Vi znate da živjeti u Srbiji, a biti prijatelj sa Albancima nije popularno. Ali, eto, nama nikako ove moderne stvari ne idu od ruke. Ja se ponosim s time što imam za prijatelje Albance. Iz više razloga, oni su naša braća. Želim ponoviti da Bošnjaci i Albanci predstavljaju dva autohtona evropska muslimanska naroda i da su oni odgovorni za sve muslimane u Europi i da su oni odgovorni za islam u Europi. A nas je historija fino naučila i mi ne zaboravljamo ni Šabana Palužu, ni one Albance čije i kaburi su gore na Gazilaru, koji su došli da nas odbrane kada nam je bio pripremljen pokolj. I zato svi oni koji nam zamjeraju neka znaju da nama niko neće držati lekcije o tome ko su nam prijatelji, ko su nam braća, a ko su neprijatelji. Dovoljno imamo lekcija da to naučimo. Naravno, to što smo bliski prijatelji i braća sa Albancima, Turcima i svim ostalim pripadnicima islamskog umeta, to neće biti na račun niti za neprijateljstvo ni prema Srbima, ni prema drugim narodima. Za nas su Srbi naše komšije sa kojima imamo i gorki i slatki iskustava. Uzeli smo u obzir i jedna i druga iskustva, naučili sve lekcije, pozivamo ih da živimo u dobru kao komšije. Oni znaju iz historije da od naše ruke nikada nisu imali zla, ali treba da znaju da ni u budućnosti više neće biti u prilici da mi od njihovih pojedinaca, grupa ili sistema dopuštamo zla. Nećemo to dopustiti nikada. Pozivamo i njih i sve druge narode na Balkanu da zajednički gradimo našu sadašnjost i još značajnije našu budućnost. Mi muslimani vjerujemo da je ova zemlja zemaljska kugla, ali i ovaj dio zemaljske kugle ovdje na Balkanu
dovoljno komotan za sve. I za muslimane, i za kršćane, i za treće i četvrte. Ima dovoljno mjesta, ali sreću, budućnost možemo graditi samo ukoliko se međusobno poštujemo. I ukoliko ono što tražimo za sebe, dopuštamo drugima. Mi, nažalost, do sada to nismo imali. Mi to nismo imali. Nama, Bošnjacima, se osporava i država, i teritorija, i vjera, i kultura, i nacija. Ne prijaram to što nam se osporava, ali želim da podvučem, da istaknem, da za naše vrijednosti, za naše razumijevanje historije, za našu tradiciju, za naš identitet, za naše nacionalne interese, nećemo pitati nikoga, niti ćemo ikoga pitati da li nas priznaje ili ne priznaje. Nas priznaje onaj što nas je stvorio. A sve ostalo je na ravnopravnoj osnovi. Ko nam priznaje naciju, priznajemo mu naciju. Ko nam priznaje jezik, priznajemo mu jezik. Ko nam priznaje kulturu, priznajemo mu kulturu. Ko nam ne priznaje sve to, ne priznajemo mu ništa. Da li on bio veliki narod ili mali narod, apsolutno nas to ne zanima. Postoje narodi brojni i manje brojni, ali ljudsko dostojanstvo i pravo na slobodu se ne mjeri po tome koliko je čiji narod brojniji od kojeg. Već smo svi mi jednaki ljudi pred Bogom, pred Stvoriteljem. I on nam je dao jednako pravo, bez obzira da li naša nacija broji 5, 10, 50 ili 300 miliona. I mi se tih vrijednosti nećemo odreći. Ovo nije moj izbor, ovo nije neka moja trenutna volja ili hir. Ovo su naše vrijednosti, ovo je naša vjera i naša tradicija. Ovo mi učimo u džamijama, ovo mi učimo u medresama, na našim fakultetima i univerzitetima. I zato možemo časno i dostojanstveno hodati ovom zemljom, podignute glave, koju nikada ni pred kime nećemo spustiti, osim pred jednim jedinim koji zaslužuje da mu seždu činimo, pred Allahom Dželešanuhu, gospodarom svih svjetova. Neka nam Allah Dželešanuhu kabuli i ovaj večerašnji ibadet, i ovaj post, i pomogne da još ovo nekoliko dana provedemo u ibadetu, kako bi bili potpuno oprošteni grijeha, kako bi bili spašeni džehennemske vatre, ali i tako ojačani da nastavimo biti ljudi, dobri ljudi, dobročinitelji i narednih mjeseci sve do sljedećega Ramazana. U zdravlju, hajru i bereketu se viđamo. Mubarekon su vam preostali dani Ramazana. Pa se inšala vidimo. Esselamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.